Vraćamo se u pravi trenutak, upravo momčadi izlaze na teren. Hajduk naravno u svojim bijelim svečarskim majicama koje su posebno pripremljene za ovu godinu proslave 100. obljetnice, a Slavija u crveno-bijelim također tradicionalnim klubskim majicama. I obratite sada pozornost na sliku Poljuda, ona će reći više od bilo kakvih riječi. Tisuće i tisuće papirića i konfeta sa krova Poljudskog stadiona ide prema travnjaku. Tamo na onoj istočnoj strani ispisano je velikim slovima stotinu godina bezgranične ljubavi. Na ovoj strani gdje se nalazi Torcida velikim slovima također Hajduk. Jedno fenomenalno predstavljanje Torcide koja je simbol Hajduka, zaštitni znak, ponos ovoga kluba i grada. I mogu biti ljubomorni, moraju biti ljubomorni mnogi u nas, jer takvu energiju, takvu emociju gotovo da nema niti jedan klub na svijetu. Kapetani momčadi već su uz sudačku četvorku, a danas će utakmicu voditi Goran Gabrilo, Petar Gabrilo i Marin Ivanković su njegovi pomoćnici. Toni Nejašmić je četvrti sudac. Pozdravili su se kapetani i ovoga trenutka lopta ide prema centru. U Hajdukovoj momčadi na početku će biti Senija Dibričić koji će odigrati 10 minuta i nakon toga prepustiti svoje mjesto mladom Trebotiću. Ibričić koji je ostavio nevjerojatno dubok trag u Hajduku i koji je izmolio na osobni zahtjev i na osobnu odgovornost predsjednicu moskovskog Lokomotiva da dobije dopuštenje da prisustvuje ovom trenutku i odigra 10 minuta na oproštaju od Hajduka. Vidjeli ste dakle Hajdukovu momčad koja će biti u onoj njegovoj klasičnoj formaciji 4-2-3-1, a evo sastava Slavije iz kojeg treba izdvojiti možda dvojicu igrača, Karola Kisela, Slovaka koji je najbolji strilac te momčadi kroz jesenski dio sezone, i možda mladoga Jakuba Horu koji će igrati na boku. Ostalo je uglavnom jedna provjerena ekipa igrača koji su iza sebe ostavili puno sezona u češkom nogometu. Hrvoje Čulić u pratnji Vladimira Beare došao je da izvede početni počasni udarac. Dvojica najstarijih živućih igrača Hajdukove momčadi. Vladimir Beara, veliki vratar, 308 nastupa za Hajduk, 3 naslova prvaka Jugoslavije, 50. 52. 55. 4 naslova prvaka Jugoslavije s Crvenom zvezdom, 59 puta bio je reprezentativac bivše zemlje, osvojio olimpijsko srebro 52. Jedanput je branio čak i za reprezentaciju svijeta. Hrvoje Čulić, u Splitu poznatiji pod nadimkom Toto, nekada vratar partizanskog Hajduka, inače je bio sjajan košarkaški trener. Malo ljudi zna da je Dalvin uveo u prvu ligu. 4 studenta u Splitskoj narodnoj nošnji izveli su taj još jedan dodatni počasni udarac sa tom kožnom loptom i oni sada odlaze polako prema svečanoj tribini, a u međuvremenu momčadi su se spremile za početak ove utakmice. Još uvijek lete ti papirići na sve strane. Tako su dobro posloženi i tako lijepo padaju da ništa praktički u ovom trenutku nije otišlo na travnjak, već sve završava negdje uz rub igrališta ili na atletskoj stazi. I ovoga trenutka